Dugoreški roditelji nisu zadovoljni povećanjem cijene vrtića, odnosno novim financijskim udarom na ionako osiromašene džepove. Odlučili su ne stajati prekriženih ruku, već dići glas i krenuti s potpisivanjem peticije za vraćanje cijene vrtića na staru razinu. Osim povratka svih mjerila za naplatu usluge vrtića i cijena koje su vrijedile do 15. srpnja, ciljevi ove inicijative su i asistenti za djecu s poteškoćama u razvoju, obnova dječjih igrališta u vrtićima koji su sada u katastrofalnom stanju, izjednačavanje cijene vrtića za korisnike vanjskih općina s korisnicima s područja grada Duge Rese, kreiranje dodatnih platnih razreda za 10-satni i poludnevni program. Peticija je izvan svih očekivanja, stvarno izazvala divne reakcije građana, imamo podršku u nekih 6 radnih sati, što znači jučer što smo počeli potpisivati 3 sata i danas 3 sata, prikupili smo preko 500 potpisa, odaziv je izvrstan, podršku imamo, roditelji nam se stalno javljaju putem društvenih mreža, putem telefona gdje se može potpisati. Peticija će se potpisivati do 7.11. na nekoliko lokacija, sve obavijesti naši građani dobivaju putem Facebooka, lokacije su ispred doma zdravlja, ispred sva tri vrtića, zatim na Trgu hrvatskih mučenika i u samom centru grada Duge Rese. Potpisati se mogu samo Dugorešani ili... Potpisati su u stvari na peticiju mogu svi, ali mi inzistiramo da se potpisuju samo Dugorešćani. Majke su uporne u svom cilju jer smatraju da nije u redu da se uvijek sve prelama na leđima najmlađih. Jesu li oni krivci za stanje u državi ili su do toga ipak doveli oni malo stariji? Demografska slika Hrvatske, a osobito Karlovačke županije, već godinama je loša. Popravljanju te slike sigurno neće pomoći podizanje cijene i onako preskupih usluga vrtića. Naš je cilj simboličan, mi želimo sakupiti 1633 potpisa koliko je u stvari građane glasalo za našeg gradonačelnika i želimo zajedno sa tim brojem reći našem gradonačelniku da imamo glas njegovih birača, da nas sasluša, da zajedno porazgovaramo i da vidimo ili možemo naći zajednički interes. Kako ističu, žele razgovarati s predstavnicima grada, a neki kontakti već su ostvareni. Danas nas je kontaktirao i eto, pokušat ćemo naći termin da se nađemo, da porazgovaramo, da vidimo da li se može nešto napraviti. S tim da ja ponavljam, peticija ide dalje, naš je cilj 1633 potpisa. Treba li uopće reći koliko je financijsko opterećenje za jednu mladu obitelj plaćati 750 kuna mjesečno za smještaj djeteta u vrtić? Pa veliko je financijsko opterećenje jer cijena nije dignuta malo i dignuta je naglo. Za ljude koji imaju dvoje djece to je jako veliko podizanje iz tog razloga što ljudi jednostavno ne može više plaćati vrtić i bit će prisiljeni ispisivati djecu. U stvari već ljudi ispisuju masovno djecu iz vrtića. Gradonačelnik tvrdi da to nije tako. To je tako jer iz hrpa grupa, znači od naše djece se masovno djeca ispisuju i grupe se masovno smanjuju. Jer da to nije tako ne bi se primalo, znači iz dana u dan jako puno djece u vrtiće. Dugoreške majke uporne su i neće odustati, a primjer bi mogle biti i karlovačkim majkama. Konačno i u Karlovcu je najavljeno povećanje cijene vrtića. Podsjetimo, karlovački roditelji trenutno za prvo dijete plaćaju 680 kuna mjesečno.